Dobar dan. Danas ćemo analizirati cjelokupna zapažanja tijekom opisivanja zračenja užarenih tijela, zatim opisivanja fotoelektričnog učinka i opisivanja valnočestičnog modela tvari, rješavajući neke primjere zadataka koji su bili na državnoj maturi. Riješimo prvi primjer za danas. Povećanjem frekvencije elektromagnetskog zračenja 3 puta povećali smo energiju fotoelektrona sa 2 elektrovolta na 10,5 elektrovolti. Kolika je energija vezanja elektrona u promatranom metalu? Zapišemo zadane veličine i zapitamo se što je energija vezanja elektrona u promatranom metalu, odnosno što trebamo izračunati. Prisjetimo se, najmanja energija koja je potrebna kako bi elektron napustio metal jednaka je izlaznom radu, a tu energiju nazivamo energijom vezanja elektrona u metalu. Možemo zaključiti da u ovom primjeru trebamo odrediti izlazni rad. Zapišemo izraz za fotoelektrični efekt. Sada ćemo zapisati izraze fotoelektričnog efekta za obje frekvencije, za prvu frekvenciju i za drugu frekvenciju. U izraz za drugu frekvenciju uvrstit ćemo povezanost frekvencija koja je zadana, odnosno uvrstit ćemo da smo drugu frekvenciju povećali 3 puta. Pišemo izraz. Sada uočavamo da produkt F1 puta H možemo zamijeniti sa zbrojem izlaznog rada i energije fotoelektrona pri prvoj frekvenciji. Uvrstimo. Riješimo se zagrade, te nakon sređivanja dobijemo ovaj izraz. Sve to podijelimo sa 2 i dobili smo izraz pomoću kojega ćemo izračunati izlazni rad. Uvrstimo poznate veličine, te izračunamo da je energija vezanja elektrona, odnosno izlazni rad, 2,25 elektrovolti. Riješimo još jedan primjer. Neka radiostanica radi na valnoj duljini 5 metara. Odredi energiju jednog fotona toga zračenja i broj fotona koje radiostanica emitira u jednoj sekundi, ako je snaga zračenja 25 kW. Postavimo zadatak te zapišemo veličine koje trebamo izračunati. Prvo ćemo odrediti energiju jednog fotona. Energiju fotona definiramo kao umnožak Plankove konstante i frekvencije. Prisjetimo se, Plankova konstanta iznosi 6,626 puta 10 na minus 34 joule sekunda, a frekvencija definira se kao omjer brzine i valne duljine. Fotoni gibaju se brzinom svjetlosti, koja iznosi 3 puta 10 na 8 metara po sekundi. Prema tome, energiju jednog fotona možemo definirati H puta C kroz lambda. Uvrstimo i izračunamo da ona iznosi 3,98 puta 10 na minus 26 džula. Sada trebamo još odrediti broj fotona koje radiostanica emitira. To ćemo odrediti pomoću snage zračenja. Ukupnu snagu zračenja možemo zapisati P jednako je N puta E kroz T, gdje N je upravo taj broj fotona koji trebamo odrediti. Sada ćemo snagu iz kilovata pretvoriti u vate, te iz ovog izraza izvodimo izraz za broj fotona. N jednako je P puta T kroz E. Uvrstimo te izračunamo da je ukupan broj fotona 6,28 puta 10 na 29. Nemamo mjernu jedinicu jer smo odredili broj nečega. U našem primjeru broj fotona. Zadatak koji je bio na državnoj maturi. Koliko iznosi energija fotona valne duljine 750 nanometara? A. 1,65 elektrovolti, B 2,64 elektrovolti, C 3,65 elektrovolti, D 4,64 elektrovolti.
Zapišemo zadanu veličinu i veličinu koju trebamo izračunati. Prisjetimo se. Energiju fotona možemo odrediti pomoću izraza h puta c kroz lambda. Zadanu valnu duljinu iz nanometara pretvaramo u metre. Saznamo već Planckovu konstantu, uvrstimo, izračunamo da je energija fotona pri zadanoj valnoj duljini 2,65 puta 10 na minus 19 džula. Ali to nam nije ponuđeno kao moguće rješenje. Sada trebamo džule pretvoriti u elektrovolte. Prisjetimo se, 1 elektrovolt iznosi 1,602 puta 10 na minus 19 džula. Kako pretvaramo džule u elektrovolte? Sada ćemo ovaj izraz podijeliti sa jednim elektrovoltom, odnosno sa 1,602 puta 10 na minus 19 džula. Te izračunamo da je energija fotona pri zadanoj valnoj duljini iznosi 1,65 elektrovolti. Točan odgovor A. Još jedan zadatak koji je bio na državnoj maturi. Grijača ploča na štednjaku je kružnoga oblika polumjera 10 cm. U ploču je ugrađen grijač snage 1,2 kW. Kolika je temperatura površine uključene grijače ploče ako ploča zrači kao crno tijelo? Zapišemo zadane veličine i veličinu koju trebamo izračunati. Prema Stefan-Boltzmannovom zakonu, ukupna snaga zračenja crnog tijela dana je izrazom P jednako je sigma puta S puta T na četvrtu. Iz ovog izraza možemo izvesti izraz za temperaturu crnog tijela. T jednako je četvrti korijen iz P kroz sigma S. U zadatku promatramo grijaču ploču kružnog oblika. Kako bi odredili površinu te ploče? S jednako je R na kvadrat pi. I to uvrstimo u izraz za temperaturu. Pogledajmo da li sada imamo sve veličine. Imamo, ali ih trebamo pretvoriti u odgovarajuće mjerne jedinice. Polumjer kružne ploče pretvaramo iz centimetara u metre. Snagu pretvaramo iz kilovata u vate. Prisjetimo se Stefan-Boltzmannove konstante. Sada sve to uvrstimo u ovaj izraz. Te računamo da je temperatura grijače ploče 906 Kelvina. Sljedeći zadatak koji je bio na državnoj maturi. Foton energije 3,27 elektrovolti izazove fotoelektrični učinak na nekome metalu. Izlazni rad fotoelektrona za taj metal je 2,08 elektrovolti. Kolika je kinetička energija fotoelektrona? A. 1,19 elektrovolti. B. 2,08 elektrovolti. C. 3,27 elektrovolti. D. 5,35 elektrovolti. Riješimo zadatak. Prisjetimo se Einsteinovog objašnjenja fotoelektričnog efekta. Energija fotona koji padaju na metal djelomično se troši na savladavanje izlaznog rada, a djelomično na kinetičku energiju izbačenih fotoelektrona. Prema tome, možemo zapisati izraz za kinetičku energiju koja je jednaka razlici energije fotona i izlaznog rada. Uvrstimo zadane vrijednosti te izračunamo da je kinetička energija fotoelektrona 1,19 elektrovolti. Točan odgovor A. Riješimo sljedeći zadatak koji je bio na državnoj maturi. De Broglieve valne duljine elektrona i protona bit će jednake kada elektron i proton imaju jednake a. količine gibanja, b. kinetičke energije, c. brzine. Riješimo zadatak. Prisjetimo se, de Broglieva valna duljina za neku česticu može se prikazati pomoću izraza lambda jednako je h kroz mv. Analizirajmo malo ovaj izraz. U brojniku se nalazi h. Što je h?
H je Plankova konstanta. U nazivniku je količina gibanja. Dakle, možemo zaključiti, elektron i proton imaće jednaku Debrljevu valnu duljinu ako imaju jednaku količinu gibanja. Točan odgovor A. Sljedeći zadatak koji je bio na državnoj maturi. Neko apsolutno crno tijelo zrači najviše energije na valnoj duljini od 5,8 puta 10 na minus 6 metara. Kolika je snaga zračenja toga tijela ako mu površina iznosi 0,1 metar kvadratni? Postavimo zadatak. U ovom zadatku trebamo odrediti snagu zračenja tijela. Snagu zračenja nekog tijela možemo odrediti pomoću Štefan-Boltzmanovog zakona. Pogledajmo da li imamo zadane sve veličine. Sigma je Štefan-Boltzmanova konstanta. Površina je zadana, međutim nemamo temperaturu. Temperaturu ćemo odrediti pomoću Wienovog zakona zračenja. Lambda maksimalno puta T jednako je B, gdje je B Wienova konstanta, koja iznosi 2,89 puta 10 na minus treću metar Kelvin. Sada ćemo iz Wienovog zakona definirati temperaturu. Nakon toga temperaturu uvrštavamo u Štefan-Boltzmanov zakon, tada on poprima ovaj oblik. Uvrstimo sve zadane veličine, računamo, te dobijemo da je snaga zračenja tijela 349,5 W. Riješimo i ovaj zadatak. Pločica od cinka obasjana je monokromatskim elektromagnetskim zračenjem koje izbacuje elektrone iz cinka. Na koji se način može povećati broj izbačenih elektrona? A. Povećanjem intenziteta zračenja. B. Povećanjem frekvencije zračenja. C. Povećanjem valne duljine zračenja. Razmislimo. Što to izbacuje elektrone iz pločice od cinka? Izbacuju ih fotoni. Da li nam je potreban veći broj fotona ili manji broj fotona ako želimo povećati broj izbačenih elektrona? Potrebno je više fotona. Zašto? Jer je tada veća vjerojatnost da će biti pogođeno više elektrona u pločici od cinka i time će ih više biti i izbačeno. Ako nam treba veći broj fotona, kakvo nam treba biti zračenje? Treba nam zračenje većeg intenziteta. Točan odgovor A. Sljedeći zadatak. Kugla temperature 200 stupnjeva Celzijusa i površine 2 puta 10 na minus četvrtu metara kvadratnih zrači kao crno tijelo. Koliko energije u vremenu od 60 sekundi kugla izrači u okolinu uz pretpostavku da joj se temperatura pri zračenju ne mijenja? Zapišemo zadane veličine i njihove vrijednosti te veličinu koju trebamo izračunati. Energiju koju kugla izrači u okolinu odredit ćemo pomoću snage. Snaga je energija u jedinici vremena. Izvodimo izraz za energiju. Snagu ćemo odrediti pomoću Štefan-Boltzmanovog zakona. Uvrstimo u izraz za energiju, te pišemo. Provjeravamo da li imamo zadane sve veličine. Sigma je Štefan-Boltzmanova konstanta. Površina je zadana, vrijeme je također zadano, temperatura je zadana, ali u stupnjevima Celzijusima. Njih trebamo pretvoriti u kelvine. Pretvaramo ih tako što pribrojimo 273,15 kelvina. I temperatura sada iznosi 473,15 kelvina. Sve vrijednosti uvrstimo u izraz za energiju. Izračunamo da kugla u okolinu izrači 34,10 džula. Riješimo i ovaj zadatak. Neko apsolutno crno tijelo zrači najviše energije na valnoj duljini, lambda maksimalno, koja odgovara plavoj boji.
Kakvo treba biti drugo apsolutno crno tijelo da bi zračilo najviše energije u crvenom dijelu spektra? A. Treba imati manju površinu od prvoga tijela. B. Treba imati nižu temperaturu od prvoga tijela. C. Treba imati veću površinu od prvoga tijela. D. Treba imati višu temperaturu od prvoga tijela. Zadatak ćemo riješiti pomoću Wienovog zakona, gdje je B Wienova konstanta. Prema Wienovom zakonu, valna duljina na kojoj je maksimum zračenja obrnuto je proporcionalna apsolutnoj temperaturi tijela koje zrači. Nadalje, trebamo se prisjetiti da je valna duljina crvene svjetlosti veća od valne duljine plave svjetlosti. Prema tome, možemo zaključiti da je temperatura apsolutnog crnog tijela koje najviše zrači u crvenom dijelu spektra manja. Točan odgovor B. Riješimo i sljedeći zadatak koji je bio na državnoj maturi. Pločica od kalija obasjana je svjetlošću valne duljine 350 nanometara. Izlazni rad za kali je 3,52 puta 10 na minus 19 džula. Koliki je napon potreban da zaustavi izbijene elektrone s maksimalnom kinetičkom energijom? Postavimo zadatak. Prisjetimo se Einsteinovog objašnjenja fotoelektričnog efekta i primijenimo ga na našem zadatku. Energija fotona koji upadaju na kali djelomično se troši na savladavanje izlaznog rada, a djelomično na kinetičku energiju izbačenih elektrona. Energiju fotona možemo definirati pomoću ovog izraza. Rad kojeg izvrši električno polje troši se na zaustavljanje elektrona i jednake njihove kinetičkoj energiji. Tada možemo zapisati EK jednako je E puta U. Kada sve to uvrstimo u jednadžbu fotoelektričnog efekta, dobijemo ovaj izraz. Kako trebamo odrediti napon koji je potreban da zaustavi izbijene elektrone, možemo ovaj izraz zapisati i u ovom obliku. Iz ovog izraza sada trebamo izvesti izraz za napon. Cijelu jednakost podijelimo sa E. Slijedi izraz pomoću kojega ćemo odrediti napon. Provjeravamo da li imamo sve potrebne veličine. H je Planckova konstanta. C brzina svjetlosti. E naboj elektrona. Valna duljina je zadana u nanometrima, moramo ju pretvoriti u metre. Izlazni rad također je zadan. Uvrstimo sve poznate veličine te izračunamo da napon iznosi 1,35 volti. Za danas toliko, možda malo i previše. Sljedeći puta počinjete analizirati modele atoma. Pozdrav!